kako je došlo do ozdravljenja dvogodišnjeg djeteta u Međugorju. Upravo je tamo došlo do čudesnog izlječenja. O ovom ozdravljenju u Međugorju malog Jošuje izvještavale su sve talijanske televizije i mnogi europski mediji. Riječ je o djetetu koje je posve zbunilo znanost čudesnim ozdravljenjem od mnoštva tumora. Osam mjeseci dvogodišnji Jošua borio se protiv posljednjeg stadija raka, koji ga je proveo kroz transplantaciju 80 kemoterapija, 17 terapija radioterapijom, a kada ništa od toga nije uspjelo, njegovi roditelji koji uopće nisu katolici, odveli su ga u Međugorje. Vrativši se kući, testovi su pokazali kako je 19 tumora od 20, koliko je se ukupno imao, te metastaze po kostima nestalo, te je počeo čudesni oporavak malenog djetešca. Liječnici su prije odlaska u Međugorje dali svega nekoliko tjedana života malom Jošuji. U sve tumora nije mogao hodati, no došavši u mjestašce u Bosni i Hercegovini, čim je sišao sa autobusa, počeo je trčati na veliko čudo roditelja, priča reporter Raj 3 televizije i dodaje. Uslijedila su klinička testiranja koja su pokazala nestanak tumora, smanjenje tumorne mase od 7,5 i 3 cm i zaceljivanje metastaze na kostima. Ovo čudo probudilo je veliko zanimanje svih onih koji su poznavali užasan i bolan put kojeg je prolazio mali Jošo od svog rođenja, ali najviše iznenađuje to što njegovi roditelji, otac Manuel i majka Elizabeta de Venera, koji su ga odveli u Međugorje nisu prakticirali katoličku vjeru, već pripadaju skupini kršćana pod nazivom Kršćani u radi sam. No, kako je ova obitelj završila u Međugorju? Tu priču ispričao je otac Manuel. Nakon tolikih medicinskih problema i obuzet očajem, mislio sam odvesti Jošu u lud, Priča otac Manuel za talijanske novine. Jedino marijansko svetište koje mi je bilo poznato. Ali jednog dana dok sam bio u San Giovanni Rotondu, otišao sam u kriptu oca Pia i u trenutku očaja pitao sam ga s knedlom u grlu, zašto baš mom sinu? Daj mi jedan znak kako bi se opet mogao nadati. Nakon susreta sa ocem Pijom vratio sam se u bolnicu i dok sam hodao hodnikom, odjela, na kompjuteru se opalio jedan totem gdje mi se prikazalo gospino lice. Bio je to jedan blic koji me je smeo. Kada sam ušao u sobu, zatekao sam moju suprugu koja mi je ispričala da Jošua nije htio spavati i da je zahvaljujući marijanskim pjesmama pronašao spokoj i mir. Informirali smo se o glazbi koja je uspavala našeg sina. Bile su to pjesme posjećene gospi iz Međugorja. Nismo čak niti znali da postoji mjesto Međugorje, ali gospa nas je zvala i dala nam je drugi znak. Među razbacanim časopisima u bolničkoj čekaonici nalazio se jedan poseban danas časopis u kojem se govorilo o gospi koja se prikazala vidiocima 1981. godine i o njezinim čudima ozdravljenja. Nakon što smo pročitali taj članak, odlučili smo odmah odputovati. Liječnici su nam savjetovali suprotno, jer je Jošua imao vrlo niske trombocite u krvi, ali smo čvrsto odlučili ići. Čudo se dogodilo već na dan polaska, jer taj dan trombociti u krvi našeg sina čudesno su porasli. Već sam u ovom vidjela čudo. Dijete nije moglo putovati u tim uvjetima, no povećanje trombocita preko noći bio nam je prvi znak da moramo ići, rekla je majka Elizabeta. Također, njegovi roditelji su primijetili da se Jošua osjećao bolje čim je stigao u Međugorje. Dijete nije moglo uopće hodati prije puta, a on je hodao po izlasku iz autobusa. Nadalje, obitelj je zbog poznanstva s poznatom talijanskom novinarkom Paolom Brasi prisustovalo u kazanju vidjelice Mirjane. Nakon ukazanja primijetili smo da Joshua kao da ne osjeća više bol, on je bio radostan. Priča otac s talijanskim medijima i dodaje da je pravi šok usedio tek nakon povratka u Italiju. Vratili smo se u bolnicu u San Giovanni Rotondo i pronašli liječnike koji bi nam mogli objasniti što se događa. Klinički testovi pokazali su da je 19 tumora nestalo, a metastaze kostiju su posve izliječene ostao je samo jedan neuroblastom čija je veličina drastično smanjena. Dr. Savier Ladogana, direktor onkološkog odjela za talijanske medije, rekao ono što se dogodilo Jošu je znanstveno neobjašnjivo. S obzirom na resurse i znanje koje imamo na raspolaganju, ne možemo dati točno i neosporivo objašnjenje ovog događaja. Možemo samo reći da Jošu nema istu dijagnozu, koji je imao prije hodočašća u Međugorje. S obzirom da je posljednji tumor koji se nalazio iza pluća smanjen za 4 cm, to je omogućilo liječnicima da obave opasnu operaciju. Operacija je bila u potpunosti uspješna i liječnici su rekli da je čak i to čudo, jer je operacija trajala manje od jednog sata, bila je predviđena kao operacija koja će trajati 4 do 5 sati. Nakon operacije dijete je trebalo provesti nekoliko dana na odjelu intenzivne njege, međutim nakon pola sata Jošua se probudio i počeo disati bez problema, daleko bolje od predviđenog. Nakon buđenja od operacije Jošua je rekao da je bio s Isusom i da mu je on dao veliki dar života. Ispričala je majka koja se nakon godinu dana vratila sa potpuno zdravim sinom u Međugorje, zahvaliti se tamo je još ogledao u nebo i radosno se smišio kad smo ga pitali čemu se smiješi on je odgovorio vidio sam majku